očistili protivljenje da se otpad iz grada Zagreba zbrinjava na području Zagrebačke županije. Ne samo zato što to smrdi na političke dogovore između još uvijek aktualnog župana Kožića i HDZ-a čiji je on i kandidat na ovim izborima, nego zato što je to naprosto nešto što se neće niti dogoditi i ne može se dogoditi. Ovo sve skupa podsjeća na jedan scenarij od prije više od 12 godina, 2008. godine, je isto tako prevratom u županiji kada je Stjepan Kožić sa HSS-om prešao opet u koaliciju sa HDZ-om u pola mandata, razvrgnuo je sporazum sa gradom Zagrebom i 12 godina nakon toga niti grad Zagreb, niti Zagrebačka županija nije riješila problem i pitanje gospodarenja otpada. U kampanji njegov koalicijski partner, kandidat u gradu Zagrebu, Filipović, hvali i obeća ljudima da će srušiti sve dosadašnje sporazume i dogovore i projekte koji su se već počeli financirati i da će otpad ići izvan grada Zagreba. Pitam Kožića, mog protukandidata na ovim izborima, u kojem točno gradu Zagrebačke županije će se taj otpad iz grada Zagreba zbrinjavati i kolika je cijena koju je platio za podršku HDZ-a i za takav jedan politički dogovor. Što je u koaliciji i sa strankom Milana Bandića HDZ-a, aktualni župan još uvijek nije uspio riješiti u 20 godina taj problem. Ono što ja mogu s ove pozicije najaviti, da ćemo se prema ovom problemu, da ću se osobno ponašati odgovorno i da bez suradnje sa gradom Zagrebom taj problem se neće riješiti, a jedino racionalno rješenje koje se bazira na tome da to bude priuštivo za građane, da bude ekonomski i ekološki opravdano, je moguće rješenje. Na kraju i Europska komisija je još 2013. godine kroz svoj program potpore, dakle konzultantski Jaspers, rekla da je jedino moguće rješenje da Zagreb i Zagrebačka županija zajednički rješavaju taj problem gospodarenja otpadom. Ne zato što bi nas na to netko tjerao, nego zato što je to uvjet za financiranje, jer to, s druge strane, jedino ekonomski opravdano i priuštivo za građane. Svako drugo rješenje je izuzetno skupo i to na kraju građani neće moći platiti.